Veliki pozdrav svima, prošle je 8 sati, a pije se kava, znači neće biti spavanja, noćas, vi ste na kanalu Kripto Teme, čak 11 kripto vijesti, 11 kripto tema sam spremio za vas. U ovom videu proći ćemo ih sve redom, ležerno i lagano. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, želim vam za želi dobrodošli se na ovaj kanal. I ako još niste, slobodno dolje kliknite, pretplatite se na ovaj kanal i ako uključite zvonce, YouTube će vam uvijek na vaš mobitel poslati jednu malu obavijest kad izađe novi video. Tako da, i ako ste pretplatnik od prije, a nemate uključeno zvonce, to vam je jedna sekunda posla, dolje to sve iskliknite. Jedan jedini like ako date uh, ovom videu puno ćete mi pomoći u razvoju kanala, a mi idemo na, na temu broj 1. Dosta je tema danas. Prva će biti ova kao uh, breaking news su rekli. Neki mediji, Coin Telegraph i onda tamo još su stavili zadnju rečenicu uskoro opširnije, uh, uskoro ćemo vas obavještavati o novostima i tako dalje. Uh, ispada da je FTX oporavio Pazi, oporavio od nekuda nekim čudom 5 milijardi dolara u, u, u kriptovalutama, u novcu, nemam ja pojma čemu. Uglavnom, uh, ako znamo da je cijela šteta koja je nastala oko ove afere FTX, negdje oko 9 milijardi dolara, ispada više od polovica da je nekim čudom oporavljena, pronađena, stajala negdje semu ispod kreveta ili ti ga nemam ja pojma gdje i što. Ovo je svakako breaking news ako ima imalo istine u ovome i bit će jako zanimljivo gledati kako će ovo utjecati na cijelu kripto zajednicu ako se ove stvari pokažu točne, da li će FTX odključati ljudima a, da mogu doći do svojih sredstava, da li će FTX nadomiriti sve one kriptovalute koje nisu imali na stanju, a lagali su da ih imaju kao što je Bitcoin, kao što su mnoge druge, da li će isplatiti neke druge velike igrače u ovoj kripto zajednici koji su nastradali lančano jer su oni krenuli dolje. Puno je pitanja bez odgovora i zato je ovo interesting, very interesting i gledat ćemo u kojem Pravcu će ići, isto kao što je meni very interesting uh, vijest, ne znam da li ste vi popratili, ovdje sam se zapisao VIX i Coingate suradnja. Ne znam da li znate za VIX. Vix je jedna od najvećih platformi na svijetu koja ima know-how, gotova rješenja. Ako vi ne znate ništa o pravljanju web stranica i želite tamo doći i napraviti svoju web stranicu, koristite samo njihove one. Sve samo klikate što god želite. Ovaj dizajn, ovdje ću ovu ikonu, ovdje ću ovo. Znači za, za najveće lajke, za ljude koji nemaju pojma o ničemu, na vix.com mogu napraviti svoju prvu web stranicu bez ikakvih problema, dobiti svoju domenu, web shop, nemam pojma što god žele. E sada, malo o brojkama. 110 miliona web stranica je u ovom trenutku u svijetu napravljeno na Vixu. Zvuči puno, tako, preko 100 milijuna. Međutim, Vix trenutno ima samo 3,6% uh, svjetskog tržišta od svih web stranica. Međutim, iza ovih 100 i nešto miliona biti će jako zanimljivo vidjeti koliko njih će sada odabrati uh, Coingate ka, a CoinGate u, u samom VIX-ovom sučelju za primanje kriptovaluta kao sredstvo plaćanja. Ovo je jako zanimljivo. Znači netko ima web shop, netko prodaje edukaciju, neko prodaje kurseve, neko prodaje e, grafičke pripreme, neko prodaje svoje radove, netko prodaje knjige. Kogod nešto prodaje, god što prodaje na svojim web stranicama koje radi preko Vixa, sada može staviti plaćanje u kriptovalutama preko ovog njihovog novog partnera, tako da je ovo svakako super vijest za cijelu kripto, za taj cijeli ovaj kripto adoption. Idemo malo dalje, e, Gemini je i dalje u mini krizi, zaustavili su yield opciju za sve svoje korisnike, znači nakon svega sa genesisom što se događa, nakon cijelog tog rata možda su čak malo i zakasnili, sve manje ljudi vjeruje Đeminiju, tako da uzdrmani jesu. Međutim, imam neki osjećaj koliko god svi bili u problemu, kad bi bitka recimo u sljedećih 5-6 mjeseci, uh, to, je, to je moje osobno mišljenje, nije nikakav savjet, nemojte se voditi po tome ništa na ovom kanalu, nije ni, ni financijski, niti kripto savjet. Međutim, moje mišljenje je kad bi Bitcoin sad sa, sa 16, 17, 18.000 tisuća dolara išao na 25, 30 tisuća da bi se mnogi, mnogi u toj jednoj novoj euforiji puno lakše i puno brže oporavili kao što je Gemini, kao što su mnogi drugi, tako da puno njih ovisi o Bitcoinu, puno njih ovisi o toj nekoj novoj, novoj euforiji. E sad idemo dalje. E, Vidio sam Mnogi ovdje na Balkanu postavljaju pitanje zašto je Gala skočila 17%, što se dogodilo sa Galom i tako dalje, oni su kupili znači Walking Dead, Game Studio i naravno odmah nakon te vijesti tržište reagiralo, znači isti trend, neka nova, nova doza optimizma i tako dalje. E sada idemo malo do Tezosa, zašto do Tezosa i da li će ova vijest biti, pa kako, kako da kažem, game changer za, za Tezos znači iz Tezosa dolaze informacije da će u prvom kvartalu ove godine, znači pričamo o prva tri mjeseca, da će oni, da će njihov blockchain biti toliko brz da će moći odraditi jedan milijon transakcija u sekundi. Znači, u sekundi. Ako oni ovo odrade, to je jedna totalno, totalno drugačija priča tada za Tezos, tako da ovu viješću svakako pratiti da vidimo ima li tu što se kaže dima, jer tamo, ima, tamo, gdje ima dobroga dima ima i dobre vatre, tako da ako se ovdje zapuši oko tezosa, možda čak i nešto sitno stavim u tezos ako se pokaže da su, da idu zaista u tom pravcu, da će doći do 1 milijun transakcija u sekundi. Ali pratimo, njuškamo, snimamo situaciju i tako dalje. Prije što se bacimo malo na Coinbase i na studente i na mnoge druge teme, od srca vas pozivam ako još niste, Stavite ljudi jedan like dolje, samo jedan like puno ćete mi pomoći u razvoju kanala moja zahvala svima. YouTube algoritam je nevjerojatan i nekada detalji presude. Niste svjesni kako i vi možete biti kotačić u razvoju i rastu ovog kanala. Totalno drugačije se video pozicioniraju, totalno drugačije se kanal pozicionira kad vi kažete ma idem ovu budalu nagraditi samo s jednim lajkom. Like tako da hvala vam najljepša i hvala vama koji ste odlučili nagraditi ovaj kanal na način da postanete članovi kanala i da tako podržite uh, razvoj kanala. Tako da eto, dugo vam se nisam zahvalio pa ću iskoristiti ovu priliku sada. Gdje mi sad idemo idemo malo do do Base, Bratol jednog od uh, jako istaknutih ljudi u Coinbaseu je osuđen uh, osuđen je znači na 10 mjeseci zatvora zbog insajderskog trgovanja. Tako da nisu ni veliki, nisu ni veliki uh, zaštićeni, prati se i velike prati se svih njih što rade recimo prije kad ma, ma dvije godine sigurno da je recimo Binance je donio pravilo, svi djelatnici binance ako žele kupiti neku kriptovalutu mogu, nitko im ne brani naravno, međutim ne smiju prodati 90 dana. Tako se Binance bori protiv tih stvari, međutim niko nikog ne može iskontrolirati da, da jave nešto tamo nekom rođaku, napravi account, kupi nešto, prodaje nešto i tako dalje. Teško je to kontrolirati, jeli? međutim eto ga, ide čovjek 10 mjeseci u Tvorza, malo da svira klavir. Ovaj, gdje, ima, gdje, idemo dalje? Idemo dalje do Michael Saylor Akademija. Znači, 16.000 studenata imala je prošle godine, 16.000 ljudi su obučili, spremili za kripto budućnost, spremili za Bitcoin, za sve ovo što ide, tako da lijepe brojke zaista, vjerujem da će ove godine probiti 20.000 novih studenta i tako dalje. Da, gdje idemo sada? Idemo pogledati samo anketu. Jučer sam vas pitao jedno pitanje. Idemo vidjeti kako ste, kako ste glasali. Evo, zanima me vaše mišljenje. Primanje plaće u Bitcoinu, da ili ne. Vas 881 dalo je glas. Hvala vam lijepo ljudi, svaka čast. Vas dosta zaista. Da, primanje plaće u Bitcoinu mi je ok, 58%. I ne plaću, dalje želim primati u domaćoj valuti. Vas 42% izjasnilo se da vi ipak ne bi primali ovaj, plaću u kriptovalutama, a sad jako zanimljivi podaci. E, ovo će biti jako zanimljivo. Ostanite do kraja. MicroStrategy je prodao 13,5% dionica kompanije, kompanije Group One. Sve pet. To je ok. Danas to niko nikom ne brani da prodaje uh, svoje dionice nekome i to je to. Međutim, morate shvatiti da MicroStrategy nije prodao svoj Bitcoin ili tako nešto, nego vrijednost kompanije a kompanija posjeduje Bitcoin. E sad pazite ovo, MicroStrategy u ovom trenutku, odnosno do 28.12. prošle godine, znači do prije koliko prije dva tjedna, uh, imali su 132.500 komada Bitcoina. Međutim, da li vi znate vlasničku strukturu microstrategy ovaj, svi znate Michael Saylor, uh, stalno ga se spominje i tako dalje, evo sad je znači tu Group 1, jedan od većih dioničara, Međutim, znate li ko posjeduje 6,15% vlasništva u mikrostrategiju? 6,15%. Čika, znate ko? Black Rock. Black Rock. 6,15% vlasništva u mikrostrategiju, a tu je naravno i Morgan Stanley, oni imaju 1, nešto Posto. Tako da preko mikrostrateđija su i najveći već opasno ušli u Bitcoin. Cardano, idemo malo do Cardana. Charles Hoskinson pokreće bolnicu. Bolnicu znači, Hoskinson Health and Wellness Clinic, gledao sam koje će sve imati usluge tamo, zaista respektabilna bolnica koja će raditi dijagnostiku, koja će raditi preglede za razno razne stvari i tako dalje. Otvorenje ove bolnice biti će u drugom mjesecu, znači za, sve, za, svega par tjedana u veljači i sredstvo plaćanja će naravno biti pogađate kardano. Vidjet ćemo će li biti Bitcoin i još neke druge kriptovalute, međutim Cardano je odmah najavljen kao sredstvo plaćanja. Idemo mi dalje još super vijesti za blockchain tehnologiju, za Web3, za cijelu kripto zajednicu i tako dalje, fundacija Venom iz Abu Dhabija, imaju fond od jednu milijardu dolara, napravili su fond, u njemu je jedna milijarda dolara i sav taj novac će ulagati u blockchain, u web 3 projekte. Tako da opasno veliki kapital ljudi se sprema za ulazak u kriptovalute u ovoj godini, tako da ljudi se spremaju na velike stvari, a ja vas pozivam ako ste došli do ovog dijela videa, Dajte jedan like, pretplatite se za još više ovakvog sadržaja i odaberite video koji ćete pogledati dalje tu na kanalu i ja vas srdačno pozdravljam.